Bismillahirrahmanirrahim. Poštovana braćo, zahvalni stvoritelju svih svjetova što smo proživjeli još jedan Ramazan u našem životu. Ramazan je, rekao bih, poseban, blagoslovljen mjesec i mi smo se trudili, hvala Bogu, u njemu biti posebni, biti ono što kažu najbolja verzija sebe. Ramazan nam uvijek dođe kada nam je najpotrebniji, kada ga najviše trebamo i da nas usmjeri ka jačanju i nadogradnji svijesti o tome ko smo i kakva je svrha i kakav je smisao življenja na ovome svijetu. Zato smo se u Ramazanu trudili da ibadetima, dobročinstvom, dobrim djelima posvjedočimo svrhu i smisao življenja na ovome svijetu, a to je da osjećamo, mislimo, činimo, promovišemo i radimo dobra i plemenita djela želeći drugima isto što i sebi. Upravo je to najveći ideal, rekao bih, vjernika koji nastoji oživjeti i afirmisati te riječi koje nam je kao emanet ostavio uzor poslanik Muhammed alejselatu vesselam, čiji je stil življenja bio u skladu s tim riječima. Osvanuti na bajramsko jutro sa iskustvom i doživljajem Ramazana u punini vjere je neopisiv, zasigurno duhovni trenutak i doživljaj unutrašnjeg ispunjenja i radosti kojeg, nažalost, ne mogu osjetiti oni koji ne budu u zagrljaju i u okrilju Ramazana. Ramazanski bajram dolazi kao glavni poklon, dan radosti, uspjeha i pobjede zbog ostvarenja vjerničkih ambicija u Ramazanu. Zato je posebno važno da se u bajramskim danima, koji traju s razlogom 3 dana, sjetimo starijih, nemoćnih, socijalno potrebnih, svih onih kojima bi u bajramskim danima mogli izmamiti ospije na licu, sreću, radost u srcu. Drugi dan Ramazanskog bajrama je dan šehida, dan koji zaslužuju naši šehidi, da se sjetimo njih i njihovih porodica pažnjom i odavanjem počasti. Svim muslimanima na području grada Zenice neka bajramski dani budu prožiti zdravljem, blagostanjem i osjećajem zadovoljstva, zahvalnosti, sreće i radosti. Bajram Šerif Mubarek Olsun.